Preko rijeke Vučice kod Metlinaca između Valpova i Ladimirevaca prometuje se preko novog mosta. Za ovdašnje stanovništvo važnije je od Pelješkog jer se preko starog mosta na Vučici moglo samo u jednom traku. Izmještena je i sama trasa ceste s novim kružnim tokom i proširenom dionicom prema Valpovu. Već 30 godina se priča o potrebi izmještanja ovog dijela trase. Znamo i sami da je stari most bio usko grlo u prometu i praktički opasno mjesto. Da smo uspjeli za godinu dana završiti tu davnošnju želju građana Valpovštine. Ja sam zadovoljan, zahvaljujem se izvođačima radova, zahvaljujem se gradonačelniku na suradnju, zahvaljujem se, iako je bio previše dosadan gospodin Ivanović na upornosti da ovaj projekt završimo do kraja. Evo, kažem, zadovoljstvo mi je, možete se i sami uvjeriti, da smo ovu duljinu od 1,6 km zahvata završili u godinu dana i napravili ovo što se danas može vidjeti iz priloženog. U obilazak završnih radova došao je i ministar obrane i potpredsjednik vlade Ivan Anušić, kao i čelnici Osječko-baranjske županije i grada Valpova. Usporedo sa izgradnjom mosta, grad Valpovo je izradio projektnu dokumentaciju za biciklističku stazu i to smo uspjeli uklopiti u cjelinu samog ovog projekta. I u biti to je ono čime se i najviše ponosimo. Znači, biciklistička staza spoje Valpova i Ladimirevaca. Naime, školarci svakodnevno putuju Valpova do Ladimirevaca, a jednako tako i naši sugrađani koji idu na posao biciklom, tako da su zadovoljni i očekuju otvorenje, konačno spajanje Valpova i Ladimirevaca s cestom. Znamo svi kakav je promet bio ovim starim dijelom ceste, starim mostom, da je tu dosta često bilo zastoja i cesta nije bila adekvatna, isto kao i most. Evo, za godinu dana je posao veliki gotov. Zahvaljujem se naravno Hrvatskim cestama, zahvaljujem se izvođačima. Ne treba zanemariti i spomenuti posljednjih 6 godina što su Hrvatske ceste napravile. Vrijednost 96 milijuna eura na području Osječko-baranjske županije. Mogu samo reći da je ovo još jedan u velikom nizu projekata cestovne infrastrukture koje radimo na području Osječko-baranjske županije, a koji je dovršen. Neki od njih su započeli, neki su u visokoj fazi gradnje, a drugi su pred samim početkom izgradnje. Možemo biti bez ikakve dileme zadovoljni sa svim onome što smo uspjeli učiniti kad govorimo o cestnoj infrastrukturi, općenito prometnoj infrastrukturi na području Osječko-baranjske županije. Vrijednost ugovorenih radova na izgradnji novog mosta s pristupnim cestama i kružnim tokom je 2 milijuna i 910 tisuća eura.